79 studenata danas potpisuje ugovore zajedno sa svojim roditeljima. Krasna brojka. Sve ukupno, ako zbrojimo i 95 učeničkih stipendija koje smo potpisali prije nekih mjesec i pol dana, grad Novi Marof izdvojio je, ili potpisao je sa učenicima i sa studentima 174 stipendije. Od prošle godine i ove godine, pravo ili mogućnost na prijavu stipendije imali su svi studenti, bez obzira da li bile deficitarna zanimanja, nema više deficitarna socijalna, nego stvari samo u ocjenama. Vidi se porast broja studenata, pogotovo nama se vidjelo porast broja učenika od 41 na 95 i također imali smo otprilike nekih 50-ak studenata, sad imamo 80-ak, 90-ak, 101 studenti su se prijavili, 79 zadovoljilo ih je one osnovne uvjete.